Ćao Šećeru, evo nas danas u 22. bicirku. Šta imamo danas za vas za prodati? Jedan trosoban stan, nalazi se u 7. katu zgrade iz 1975. godine. Ajde idemo dalje da ti pokažem sve, ne? Ovdje imaš dječju sobu, ali ne ostaje. U stanu ostaje samo kuhinja i kupatilo, pokazat ću ti sad odmah. Onda spavača soba. Šta reći? Imamo ovdje znači kupatilo sa kadom. Znači kupatilo i kuhinje je deo cene. Sve je centralno dostupno sa hodnika. Ovdje imaš špajz. Familija prije par godina ovaj stan kupila, sanirana. Zgrada iz 1975. godine isto je s napolja kompletno sanirana, isto prije par godina, znači sve je tip top. Ovdje imamo kuhinju sa mjesto gdje možeš da trpezariš. Onda dalje imamo primaću sobu, ona je jako svjetla. Kako vidiš, stan je stvarno modern. Tu na ovoj strani izlazi sunce, znači izlazak sunca. Također ovdje imamo po cijeli Božji dan. Imaš sunce. Lođija je otprilike 8 kvadrata, znači imamo sve zajedno sa lođijom 92 kvadrata. Jedan pogled, znači dalje pogled. Imamo ovdje bila, imaš Hofa od Lidl, znači sve to peške dostupno, naravno i nogometni plac, dečji vrtić, škole. Jako je centralno, znači mi se nalazimo između UNC Renbanweg i Kagrana plac. Znači kad bi ovdje iza zgrade otišao bilo bi super. Dođeš znači, do UNC Renbanweg, s njim možeš da dođeš do Donau centrum, 2 štacione za shopping je znači idealno, ili do prvog bicirka, jako dobra poveznica. U suštini ovdje imaš sve Alte Donau i Einkaufs shopping, škole, Vienna International Center, etc. U zgradi imaš još podrumke pripadati u stan, onda veliki prostor, znači perilica, sušilica, kako ja uvijek kažem, mjesto znači za bicikle, također znači za smeće, ikla. Parking moraš ekstra znači da iznajmiš. Stan je dostupan 2 mjeseca posle ugovora, znači familija je jako fleksibilna. Kako sam rekla, ostaje ti kuhinja, ostaje ti kupatilo. Rest je, u vezi rest moramo ekstra da diskutiramo. Pa ako te interesira, pozovi nas, želimo ti ugodan dan, samo kod Klasa na Partner Immobilien.